Da se to, evo idemo odmah u glavu šta se događa u pregovorima glasa poduzetnika i ministra ćorića i ostalih pa ništa o tome je problem ja, dakle mi smo prošli tjedan je bio sastanak sa ono, više udruga uh, dakle od hupa nas i tako dalje sa četvrom ministara dakle tu su bili marić alardović ćorić i, i ova ministrica uh, turizma i ovaj i ono uh, naprosto što god e, se predlagalo na tome, ok, dok su Marić i Lardović bili u nekom u, u nekim stvarima za nekima, a protiv, mislim, njima se imamo otvoren dijalog i može se razgovarati. čovjek je tu ono bio vrlo bezobrazan odbijao bio je non stop mobitel i tako dalje ali, jednostavno nije, ono, nije pokazao nikakvu volju za bilo kakvom komunikacijom s nama dakle dobro ima on svojih onako privatnih problema oko nekih afera no, i tako drugo, dalje da. pa onda možda su mu misli odlutale pa se ne može baviti svojim poslom moguće ali to <laughs> da. Ali, ako, ako je to problem onda se ne trebaš baviti ovim poslom ne da naravno ovaj, onda, onda bi bio ono red da ode ako ne može Jasno. Ovaj, uh, on je i jako ružno reagirao na uh, tvo kolegu kolegu se iz udruge poduzetnika. Je li znaš možeš, šta ga je točno izazvalo? Pa ne znam, mislim, očito, očito nešto ovaj, je bio iznerviran jer uh, takva reakcija je bilo vrlo bahata, vrlo bezobrazna, što biti pokazalo svoju mu je, je da doslovce kao da zagađuje eter, ovaj, da, jasno, javni prostor. Jasno, ne. Mislim, to je, znači vidi se da je nervozan, pokazuje nervozu, pokazuje da. Da, da, smo, da smo pogodili u pravu crtu, ovo, mislim, ja njega znam još sa faksa, ovaj, tako da, ono, mislim, iako tad nije bio, nije se ovako to ponašao, ovaj, na, na isti način, ali u pravilu, a, a, ne znam, evo, mislim, bitno je da smo pogodili, smo u pravu žicu, a, a, zašto on ne želi s nama razgovarati, nemam pojma, to, to treba pitati njega, Ovo, ali isto i njegovi argumenti da mi ne želimo slušati njihove argumenti su naprosto netočni, znači, mi tu imamo znači, vrlo jasne stvari koje tražimo... I, i ono njihovo opetano ponavljanje da, da oni sad se bave kratkoročnim mjerama da nije vrijeme za dugoročne reforme to naprosto ne, ne stoji. Dakle mi moramo u ovom trenutku baš zato zato što je ovakva kriza naći mjesta da pokrenemo i dugoročne promjene u Hrvatskoj. Ne? I jer inače, jer inače ove, ove vatrogasne mjere koje rade neće napraviti ništa.